Zahvaljen Isusi Marija, dragi slušatelji Radio Marije i pratitelji naših društvenih stranica. Evo nas u našoj redovitoj kontakt emisiji Kava s Radio Marijom. Evo danas kavu pijemo i družimo se sa našim najmlađim volonterom Radio Marije, to je naš Antun Tole. Dobrodošao u emisiju Kontakt, emisiju Kava s Radio Marijom, dragi Antune. Hvaljen Isus i Marija, slušatelji. Ja sam Antun Tole, ministriram u dvije zupe i volonter sam na Radio Mariji. Ministriram u zupi Svetog Petra i Pavla i Svetog Ivana Krstitelja. Prva mi je zupa bila Svetog Ivana Krstitelja i tu ministriram trenutno već dugo. Pa evo, što te dotaklo i potaklo da ti počinješ ministrirati u crkvi, da kad si osjetio tu ljubav prema ministriranju, prema Bogu, prema crkvi, na koji način? Pa preko jednog svećenika, fra Tomislava Crnogorca, nekako ja sam bio zupi na misi, to je bila jedna misa u Svetog Petra i Pavla u Franjevačkoj, prolazi taj jedan svećenik i osjetio sam njegovu ljubav, Božju ljubav, i nekako imao sam to ljubav tu neku, i on je čičkav i ja sam pitao što je na frami prijatelja svog, i on je onaj rekao da se on zove Fr. Tomislav, i onda su mi drugi rekli s ministranata da on drži ministrante, i onda sam ja nekako imao sam jer nauku u deveta ministranti u devet, i onda su nekako da oće i malo i djeca prije da krenu stavili u deset ministrante, i nekako ja sam baš to htio, i dođem na susret, nema susreta, čekam, dođem drugi, nema, dođem treći, hvala Bogu ima, i tu sam nekako dobio nešto dobro, ali najbolje mi je bilo sutra nedelja, kad sam ministrirao. Pa nema ništa veće kad prinosiš vino, kad vino prinosiš. Kakva je to velika čast svećeniku na oltaru i prinijet vino. I to mi je nekako bilo za me veliko, i ja sam to zavolio, i pitao, jednom smo išli mi u Siroki i pitam mogu li ja ministrirati u Petra i Pavla u Mostaru Franjevačkoj. Ja sam tu ministrirao, dali sam odmah sutra dan sam odisao tu ministrirao, i nekako mi je to bilo tu veliko čast. Pa bila sam prisutna na jednoj svetoj misi kad si i biskup udržao kapu. Da, to je bilo u subotu, nabadnji dan, zornica. A biskup, pohvaljen sam u biskupijskom vijeću, tako mi je rekao. I to biskup me non stop zove da nosim u kapu, vas da preko Fradanka Perutine zovne me da mu kapu nosim, i to mi je velika čast, evo stvarno je velika čast kad možete biskupu nositi kapu. Pa isto tako, evo, iza nas je ovo prvenstvo nogometno i svi znam da su svi dečkići gledali nogomet, navijali sve, ali kad bi ja došla u crku, kad bi došla na svetu misu, tebe vidim na oltaru. Pa možeš li mi, molim te, reći tu silnu ljubav opisati, da se ti ipak odlučiš da to vrijeme posvetiš misi, a ne tamo proslavi i utakmici? Pa ja bih rekao da nas nisu stvorili nogometasi. Jer nogometasi su nogometasi. Pa ljepše je nami su otići i pomoliti se za njih da se ne ozlijede. Zar nije ljepše otići nami su nego gledat nogomet? Evo ja mislim, roditelji, da vas u djecu potaknete da ide na misu, da ne gledaju non stop mobitele i to, pa da vam nije ljepše kad vam dijete na misi pohvali jedan svećenik, kaže
imamo ministranta, na primjer ministranta Antuna, najredovnije dječak. Da vam nije lijepo to čut, pa da vam je srce puno ljubavi i da ga svađe zovu. Tako je. Roditelj mora biti ponosan, ja vjerujem da su tvoji roditelji jako, jako ponosni na tebe. Ali meni je jedna anegdota simpatična bila kad su te pitali da li poznaješ igrače, tvoji prijatelji. Šta si im odgovorio? Kako je to bilo u stvari, ispričaj? Pa mene prijatelj pita, znaš li ti igrača? Ja kažem, ja ne znam toliko ko vi, ja više znam svakog fratra nego što vi znate svakog igrača. I onda se prijatelji nekako, moji prijatelji shvataju ko misa. Mene pitaju, ja idem na misu i mene pitaju kako ja nekako to volim, kad je to napon. Pa sve se zavo stotnjak, to na ministrantima mene. Pa što ja kozno, pa što ministriras, što ti ministriras. I onda šta si im odgovorio, zašto ministriraš? Otkud tolika ljubav? Ko ti je tu ljubav prvu usadio? Ne, meni je tu frat Tomislav, nekako on je meni toliko tu ljubav meni da. I nekako, ja sam njima rekao, vi volite gledat nogomet, a ja volim otići na misu. Isto kad je vama rođendan, pa kad kažete slavit ćemo rođendan, tako idemo slaviti Isusa. Isusu je rođendan na misu. On je raspet za nas i otkupio nas, pa možemo mu zahvalu barem dati smisao. Jedan dan je za njega jedan sat, a tek onaj, na primjer, misa posata, to je za njega jedna sekunda, što mi možemo odvojiti u cijelom danu pola sata za njega. Tako je. A evo ljudi ne nađu vremena ni tu sekundu, što se kaže, da posvete, da kažu samo hvala Isuse. Pa evo, na primjer, treba je to natesta, ja bih rekao, to je nešto jako veliko. Da se dadne, samo reci Isuse, kad ustane, prekrsti se i kaže, Isuse, zahvaljujem ti se. Što sam se probudio uopće. Što sam se probudio. Nek se čitav dan u meni tvoja volja vrsi. Amen. Antune, to su tako duboke riječi. Koje bi mi, koje, evo sramota me što sam odrasla osoba, pa ne razmišljam možda tako duboko i ne razmišljam toliko sveto i posvećeno ko što ti sada, ko što si rekao i ko što si nam dao i savjete. Imaš li možda savjete i za učitelje? Čime učitelji mogu potaknuti djecu isto tako da obrate malo više pozornosti na svoju vjeru, na apostolat u crkvi? Evo ako, na primjer, ja imam učiteljicu Dijanu Planinicu. Ja u prvom razu sam od nje dobio Bibliju i to me je prvo poteklo za Bogom, za vjerom. Ona je vas da rekla, u nja će neko biti svećenik u razredu. I ona nas je molila, vas da govorila, učila nas razne molitve. Pustali bi svete pjesme, radovali bi se, pričali bi, pustala nam propovjede. Pričali bi. Dragi učitelj, ja mislim da i vi vas učenike možete potaknuti, učiti ih o molitvi. Da samo im kažete onu jednu rečenicu, Bog je velik. Lijepo je što ti postojiš uopće. Što postojiš. To je nešto najljepše. Ti si moj prijatelj. Ti si moj brat. Jedan nas je Bog stvorio. Samo tako kratko reći. Imaš li ti možda od svojih prijatelja neke koji uopće i ne vjeruju? Kako s njima razgovaraš i Kako ih potaknuti da barem ono ponešto znaju o Bogu i da im nekakvu klicu usadiš u srce o Bogu, o vjeri? Ima ih puno. Oni prilično na misli dođu, ali uopće ne mole. Uopće. Kako je to žalosno. Ja
hoću njihovim životima biti jedno veliko svjetlo. Da dobiju nešto. Da shvate. I meni prije nekako je misa bila, nisam mogu, ali shvatit će ju jednom, za godinu, dvije, koji ja. Ja sam možda prije shvatio. A neki ljudi nikad ne shvate. Ne shvate da je tu Isus živ. Tako je. Oni misle da je to izmisljotina. Ko bajka, da je to neka bajka koju je napisao neki koji pise bajke. Da je Isus raspet. E to je tako. Istina je to. Velika, nažalost, velika istina. E to je to što moramo ljudima jednostavno uputiti ih u pravu bit mise. Euharistijski dio koji oni i zanemare, a to je najbitnije u cijeloj misi, kad mi primamo živog Isusa, kada vjerujemo da je živi Isus na oltaru. Tako je. Pa nema ljepše kad dođe se nakloniste prema ciboriju. Jer kad je klanjanje, osjećam na klanjanju kad se približam ciboriju, da ću past. Da ću se jednostavno slomit, da ću past. Kao Fratomislava Jelica kad on ima svoje susrete, tako se osjećam i baš osjećam kako je Krist jak. Evo, ispričat ću vam jednom mojoj rodici, oni su obiteljski otišli u Međugorje i znači sestra joj je uzela krunicu i otišla da joj se blagoslovi. A ta je krunica bila, kako bi rekao, zeljezna. I ona je se kupala s njuma, nije znala da se ne smije kupati i otpane taj dio. I ona je ubacio čanik i taj dio. A ona je toliko plakala. A zamislite sad ovu. Otvori da ga popravi. Taj dio je na krunici bio. To je pravo čudo. To je baš čudo koje sad ti svjedočiš. Znači, Bogu je sve moguće. I sam si rekao da u vašoj kući, u obitelji ima jako puno bolesti. Da ste po doktorima i sve. Da. A da zahvaljujete svakim danom kako opet djelujete, evo i veselo i ja vas vidim uvijek i nasmijane i raspoložene. Nikad vas ne vidim tužne i u tim nekakvim trpljenjima i bolovima. Kao što sam rekao, Božja volja. Svaki ima svoj kriz i to je naš kriz. Ali Bog nam daje lakši kriz. Da ga jače podnesemo. I vi ga baš podnosite. To je zato što imate veliko povjerenje u Boga i što ste se prepustili potpuno vodstvu, znači Duha Svetoga. Koji vam daje snagu. Svi ga mi skupa obiteljski nosimo. I nije nam težak. Jer je to Božja volja. I Bog je nekako, on nam daje to. Daje vam snagu. Da li si razmišljao ikad o svom pozivu i tako? Što želiš biti u životu? Svećenik. Ja sam bio jednom od namisim. To je bilo jako, jako lijepo. I samo sam čuo glas. Čuo sam glas Gospe. Nekako. Ne znam ko je. Mislim da je od Gospe. Točno Gospin glas. Ja sam osjetio taj glas da mi govori: ti si moj. Ti će služiti meni i ljudima. To su snažne riječi i to je pravi poziv. I na koji si odgovorio da, jel? Da. Ali evo, slušajući te, ja u tebi već sad vidim budućeg svećenika. Jer takvo razmišljanje, to nije razmišljanje jednog malog djeteta, ne. To je razmišljanje jednostavno jedne produhovljene osobe, produhovljene odrasle osobe koja je rekla ono svoje veliko da, kao što je blažena djevica Marija rekla da.
Točno tako. Evo, jedan je svećenik rekao kako je Bog govorio, ugledajte se na djecu. Ali vidite, ima, djeca su velika, ali samo je to do roditelja, kako ćete vas u djecu odgojiti. Ali ja mislim da je prilično ko moja mama, da me, moja mama mene vas da voda na misu. Ali ajde, možete li vi biti malo na nju? Pa vas u djecu putiti u molitvu. Učiti ih razne molitve, moliti skupa s njom, s njima. Ići na misu obiteljski. Na klanjanje. Pa zar nije to lijepo kad ono obiteljski kažete, kad kažete zdravo Mario, ko Gabriel, zdravo Mario, milosti puna, kad on to kaže. A zašto vi to ne bi obiteljski rekli? Da se ona nasmiji vama i dane vam jedan veliki blagoslov. Kad kažete vas da zdravo Mario, milosti puna, znate koji vi blagoslov dobijete? U obitelji. Da biste barem to znali. A evo, kako ćemo sad uputiti, djeca su nam sve više na internetu, djeca su nam sve više na mobitelu. Kako spriječiti to? Kako dati savjet da djeca budu što manje na mobitelu i internetu? Vidjela sam da ti skoro i ne koristiš mobitel. Točno, meni mobitel uopće nije potreban. Mobitel me nije stvorio. Ni internet, ni ti neki. Kad djeca slušaju u nas na stanici koliko ima toga i kad samo čujete onu pjesme, one od, kako ono se zove na YouTuber, ne znam točno i nevažno, bolje da ne znam, ima da neka pjesma preruzna. Ko da mi je neko nos u srce zabio. Ja kad im kažem, nemojte to pjevati. Odite na misu, pjevajte sve te pjesme. Sve te pjesme pjevajte. I oni meni kažu vas, a šta se ti javljaš, oklen ti znaš. Bolje je to nego ići na misu, to je naporno. Ali da nije fino skupa pjevati, jel nam se, mi smo svi pjevamo, mi svi skupa. Nama je svećenik tata, kad, isto kad unosimo badnja, pa kad on predvodi molitvu. Tako mi slavimo Isusa. I tako on, jer kad neko moli krunicu, na primjer tata, tako je nama svećenik kao tata i skupa s nama tu krunicu moli nam se. I zajedno slavimo Isusa. I pjesmom slavimo i molitvom slavimo. Tako je, to je jako, jako. To je jako, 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 jako. Evo, dragi slušatelji, ako želite postaviti pitanje našem gostu Antunu, možete nazvati na broj 036-312-400 u Mostarski studio Radio Marije. Antun će vas sigurno i pozdraviti lijepo i pokušat će odgovoriti na postavljeno pitanje. Antune, što bi ti želio još poručiti evo mladima, što bi želio poručiti djecu, jer čuli smo da mnoge župe nemaju uopće ministranata. Djece ima u župama, ali ih nema u crkvi, nema ih da ministriraju, da služe Bogu, da služe ljudima, da služe svojoj župi i svećenicima. Evo ako djeco, ne vidimo se, ali se čujemo. Vi koji gledate sa vas, slušate sa vas svim roditeljima, bolio bi vas za ovo. Sad kad prođe raspust, odite na ministrante, prijavite se. Ostavite mobitele, idite na misu. Slavite Isusa. Prinosite vino i vodu. Perite svećenika od grijeha. Nosite kales. Molim vas to radite, a ne slušati pjesme od raznih youtubera, psovati, nego slaviti Boga, Isusa. Hvala Isus Marija. Hvala Isus Marija. Recite. Evo, samo
poljubite toga maloga. Hoću i to rado. Eto. Hoću, evo, pozdrav Antune, gospođu. E, hvala Isuse Marija. Anton je moj, blago tvojoj mami, kaj te tako grodilo. E, hvala vam puno i hvala vam što ste se uopće javili. Mislio sam da se niko neće javiti. Ma dušo, moja draga. Aje, zbogom. Aj. Zbogom. Hvala vam na pozivu. Evo imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli evo ovdje u program Radio Marije. Evo ovdje Ruža, zovem iz Švedske i slušam vas tog malog anđela što priča i zaista tek sam se uključila malo prije i zaista je nešto predivno kao da Duh Svijeti priča. Pa mislim da Duh Sveti priča preko dječaka, da nije kao već da baš priča preko dječaka. Evo Antun će vas pozdraviti. I htjela bih pitati Antuna, imam jednu kćerku od 12 godina i živimo tu, kao što reći, u inozemstvu i baš ovo vrijeme malo teško za motivirati djecu da idu na svetu misu koju mi činimo redovno nedjeljom. Ali kako u tim dobima djecu motivira da oni osjete taj, tu motivaciju da dođu sami na svijet misli da se moli malo svjesno. Hvala Isuse Marija, kao ja bi vam rekao, ako je 12 godina, sad je to, kako bi rekao, pubertet, odnosno... Ja mislim da će to od samo, ali vi odite nedjeljom obiteljski na misu, nagovorite i doći ta ljubav i molite svaki dan krunicu skupa obiteljski na večer. I doći ta Božja ljubav i... Baš vam hvala na savjetu i svaka riječ je zaista važna i vrijedna. Da li se ovo može poslije negdje naći na... da se može zajedno poslušati sa svojom djecom. Pa evo, mi ćemo se potruditi, emisija ide uživo jer je ovo kontakt emisija, znači ima je na Facebook stranici, ide isto tako uživo i ona će ostati na Facebook stranici, ali zamolit ćemo tehničare, ako je ikako moguće, da je stave na YouTube da bi mogla biti poticajna za sve mlade i za djecu. Jer kao što je Antun rekao, ni kod njih u obitelji nije bilo odmah, znači tog poticaja ljubavi, već molitva je napravila sve ovo i dovela ih je u crkvu i dovela ih je Bogu. Tako da mi možemo samo moliti. 12 godina je jedno teško razdoblje za dijete kad se traži i kada zna često odlutati, znači skrenuti s pravog puta, pa tu stvarno treba jednostavno moliti, nekad moliti u tišini. Pa Gospodin će učiniti ono što je najbolje. Da, hvala vam puno i poželam Antonu svako dobro i Bog ima puteve, ali ja ga već vidim kao što je rekao sam, da je dobio svoj poziv. I Antone, pomoli se ako možeš za djecu da spoznaju tu Božu ljubav koju si ti spoznao. Ali ako to ne bude odmah, to će doći kroz 22 godine, znate što? Jer možda sa 19, tako je moja sestra koja ima sad 22 godine, nije išla na misu. Ali sad je ide i na framu i zna sve te molitve i sve to, znači koja je uopće nije znala. I samo to dođe, moljenje, slavite, samo Gospodina, slavite i to je to. Da, baš vam puno hvala, vi ste zaista bogati dole i radijom i ja sam zahvalna da možemo vam slušati. Hvala vam puno na pozivu. Hvala vam puno. Hvala puno. Hvala na podršci, želim vam blagoslovljen dan i ove blagdane. Bog. Evo Antune, bližimo se i kraju ove kontakt emisije. Drago mi je što smo imali pozive i tako. Pa da na kraju završimo opet nekom porukom.
treba dati poticaje mladima. Evo i sam si čuo kako ljudi vape za Bogom da uključe mlade jednostavno u vjeru, u crkvu, da mladi budu naši evangelizatori sada, jer na mladima svijet ostaje. Na mladima svijet ostaje, naravno da na mladima svijet ostaje. I zato treba koji djecu u molitvi, slavljenju Boga. Samo molite, slavite, idite na misu, da vam djeca budu fina, a nema većeg bogatstva kad vam neko hvali djede. Ko mojoj sestri, moja sestra sad rekla da će svaki dan ići na misu. I govori ova jedan majka ga sjela i govori on kako ti je dijete, zaustavi on jednom i kaže kako čer, kako on govori kako ti čer vas ide na misu, on joj govori će to ti vas ide, ona govori na misu svaki dan. I baš ono koliko on, kad vam neko pohvali, vaše dijete, to nema ništa. Samo nema ništa jače, ništa. Tako je Antone, hvala Bogu na tebi, hvala, i hvala Bogu evo što si i došao do Radio Marije, što te možemo predstaviti našim slušateljima, našim pratiteljima, jer ti si veliki blagoslov za sve slušatelje, ali možeš biti i veliki poticaj za sve druge mlade da se uključe u volontiranje, u apostolat, da budu evangelizatori, znači u crkvi, da služe u svojim župama, svojim župnicima, kao što si ti rekao, služiti Bogu i narodu. To je nešto najljepše, služiti Kristu na oltaru. To je najviši čin koji možeš doživjeti. I mislim, poslanje jedno, kao što smo mi sretni što tebe imamo, ali isto tako i ti si sretan što možeš biti tu, što možeš biti na oltaru u vrijeme Euharistije. Bogu hvala za to što mogu biti. Ali svećenik ne pretvara tu Euharistiju, nego Isus dolazi u svećenika i on je svoj krv donosi u kales i svoje tijelo stavlja u hostiju. I kako kad on kaže ti posto večera se, ti uzme, posto večera se on uzme kales. Kad ti osjetiš onu jačinu, samo onu jaku, jaku, jaku jačinu. Nema ništa ljepše. Ali treba doći do toga da to možeš osjetiti. Hvala Antone što si bio na našoj kavi s Radio Marijom, što si bio naš gost. Mi ne pijemo kavu, evo ovdje pijemo vodu, ali družili smo se, bili smo s našim slušateljima i pratiteljima i želim te svako dobro, želim ti blagoslovljene ove blagdane kao evo nadolazeću 2023. godinu. Hvala ti. Evo još jedna samo poruka vam želim reći. Hvala svima slušateljima što ste nas uopće slušali. Puno vam hvala i vas u djecu potaknite u molitvi. Samo potaknite. Eto, hvala. Dragi slušatelji, evo došli smo do kraja naše kontakt emisije Kava s Radio Marijom, u kojoj je današnji gost bio naš najmlađi volonter Antun Tole. Nadam se da ste uživali u ovoj kavi, u ovom razgovoru, u razmišljanjima našeg malog Antuna, kojeg stvarno vodi Duh Sveti.